nismo o tome razmišljali i svjesni smo cijelo vrijeme da je ova većina vrlo tanka, tako da cijelo vrijeme zapravo ovise o jednom glasu na kraju krajeva. Prema tome, ne znam detalje ovih pregovora između Čačića i HDZ-a i drugih. Mi smo spremni u svakom slučaju i na privremene izbore ako do toga dođe, međutim ne vjerujem da će do toga doći, ne vjerujem. Međutim, načelno ćemo držati i dalje poziciju kao do sada. Dakle, danas glasujemo primjerice o ministru Berošu, jučer smo objasnili zašto mislimo da ne radi svoj posao na pravi način i zašto zapravo je zdravstvo samo simptomatično za stanje šire u Hrvatskoj. Prema tome, nastavit ćemo tim putem. Što se tiče političkog stanja, mi smo zadovoljni rezultatima lokalnih izbora i prema tome smo i spremni ako dođe i do privremenih izbora u Hrvatskoj, ali ponavljam, mislim da to je manja realnost. Jeste li spremni možda pomoći vladi podržati u nekakvim trenucima? U jednom obraćanju svoje prirodskog škole čak bio i rekao, dajte mi prvo Andreja Plenkovića, ja sam spreman s njim sjetiti na stole razgovarati. Pa, to je više pitanje bi trebalo uputiti gospodinu Plenkoviću, koji je sad prije par dana rekao da ne vidi uopće smisao postojanja Domovinskog pokreta. Tako da, bilo bi možda to primjerenije njega pitati što misli. Dakle, mi smo potvrdili zapravo svoju snagu i kao jedna mlada opcija, koliko god se to želi relativizirati, mi smo prilično dobro pokazali se na ovim lokalnim izborima. To su nam bili prvi lokalni izbori. Prema tome, gdje je najteže, recimo u Zagrebu, ne može se reći da je Domovinski pokret imao loš rezultat. Imamo jako puno vijećnika, imamo 5 zastupnika u skupštini. Prema tome, mi ćemo i dalje izgrađivati ovu konzervativnu platformu koju mislim da Hrvatskoj nedostaje. A na HDZ je da malo razmisle kako će se odnositi prema nama. Podsjetit ću čisto da gledatelji to znaju, da je gospodin Plenković bio prvi koji je rekao da je za njega gospodin Škoro neprihvatljiv. Tako da, čini mi se da oni sami sa sobom moraju to raščistiti, da li su više na strani Anušića ili Plenkovića.